Amerika se sprema za večerašnji Super Bowl, završnicu doigravanja američkog nogometa, jedan od najgledanijih sportskih događaja na planetu. I ove godine oko utakmice se vrti ogroman novac, što za reklame čija se cijena po sekundi mjeri u stotinama tisuća dolara, što za hranu i piće koje će Amerikanci konzumirati tijekom prijenosa. Te i druge zanimljivosti ovogodišnjeg Super Bowla izdvaja Petar Panjkota. Grad Minneapolis u državi Minnesota ove je godine mjesto najvećeg sportskog i ne samo sportskog događaja u Americi. Prva specifičnost, tisuće fanova stižu na minus 17 stupnjeva, u najhladniji grad domaćin Superbola u povijesti. Živimo na otvorenom 365 dana u godini, slavimo hladno vrijeme, a sada imamo priliku to predstaviti svijetu. No sama utakmica igrat će se na US Bank stadionu koji ima fiksni krov na ugodnih 20 stupnjeva. 66 tisuća mjesta davno je popunjeno, najjeftinija karta stajala je više od 3000 dolara. Cijeli tjedan sam mislio da ćemo razbiti Toma Bradya dvoznamenkastom razlikom dok nisam potrošio 4000 dolara na kartu. Sad sam malo zabrinut. Da, Tom Brady, kojeg već proglašavaju najvećim igračem svih vremena, sa svojim New England Patriotsima brani naslov i lovi ukupno šestu titulu. Ne razmišljam o svom nasljeđu ni sada ni inače. Moja motivacija je biti najbolji što mogu za ovu momčad. A tu momčad vodi Bill Belichick, trener porijeklom iz Draganića kod Karlovca, kojemu je ovo već 11. Super Bowl. S druge strane bit će im Philadelphia Eagles, momčad koja još nikada nije osvojila Super Bowl. Ne znam kako ću se osjećati u tom trenutku, ali znam da jedva čekam sa svojim suigračima istrčati na teren. I ove će godine Super Bowl rušiti rekorde zarade. Prijenos će sigurno gledati više od 100 milijuna Amerikanaca, a cijena reklame od pola minute ponovno će prijeći 5 milijuna dolara. Pojest će se 11 milijuna trokuta pice, popiti piva vrijednog milijardu dolara. U rodnom gradu Velikog princa, koji je preklani prerano preminuo, čak se razmišljalo da se u poluvremenu pojavi njegov hologram. No show će predvoriti Justin Timberlake. Po mom mišljenju, princ je najveći i najsvestraniji glazbenik kojeg se možete sjetiti u popularnoj kulturi. Na mene je imao ogroman utjecaj. Ovogodišnji Super Bowl bit će zanimljiv zbog američkog predsjednika Trumpa, koji je oštro reagirao na klečanje nekih igrača tijekom sezone kada bi svirala himna, čime su izražavali prosvjed zbog rasne nejednakosti u SAD-u. Istu gestu neki bi mogli ponoviti i večeras. Oh!